jučer kaže da oporba apsolutno nije fit za izbore, da se to još jednom vidjelo iz aktualca. Koliko ste vi fit, kad kažem vi mislim i stranka, pa i vi osobno politički mislim? Pa ja mislim da upravo premijer i HDZ nisu fit za izbore, jer jučer prvo nije htio dati odgovor kada će biti ti izbori, jer naravno da ih očigledno odgađa iz tjedna u tjedan, s obzirom da svaki tjedan ima neku novu aferu koja se priljepljuje vladajućoj većini, njegovim ministrima, državnim tajnicima i slično. I prvo, nisu oni fit. S druge strane, mi smo apsolutno spremni za izbore sa koalicijskim partnerima iz Mosta i mislimo da ćemo, bez obzira kada oni bili, biti najveće iznenađenje ovih izbora. Priopćenja predsjednika i pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, nastavno na priču oko gospodina Habijana, pravobraniteljica traži stručno mišljenje Agencije za zaštitu osobnih podataka. Predsjednik kaže prvo da kako to ima smisla, drugo zašto nije reagirala kad je Habijan prozvao da ima bipolarni poremećaj. Kako gledate evo te međusobne dopisivanje ugrade i osnovu? Ja mislim da mi svi kao političari moramo biti svjesni da smo pod lupom javnosti. Kako mi u Saboru, a posebice ministri. I mislim da ovdje predsjednik nije prekršio apsolutno niti jedan zakonski članak, posebice što se tiče izlaska u javnost glede seksualne orijentacije ministra Habijana. Ja bih rekao, ministar mora biti svjestan da je pod lupom cijele javnosti. Budi muško, reci ono što jesi. Predsjednik je rekao u biti javnu tajnu ono što svi znamo, to je kao da za mene kaže da sam otac troje djece. I to je činjenica. Tako da tu ne vidim nikakav problem, nikakvu grešku od strane predsjednika da je ugrozio osobne podatke samog ministra, niti je, ne daj Bože, optužio ili negativno karakterizirao gej populaciju u Hrvatskoj. Evo, reći vam iskreno, danas sam došao, na putu sam bio, nisam evo ovaj dio uopće pogledao, putao sam iz Slavonije. Ne, problem, evo, to je ono što sam jedan bićao, okay. Samo još ako može komentar kaznenog zakona, ovaj dan ćete raspravljati u Saboru izmjene i dopune kaznenog zakona, gdje je novo kazneno djelo odavanje službene tajne, vladajući kaže da neće biti novinari moguće, da ih se neće moguće kazneno odnosno da neće biti kažnjavani potpuno zakonu. Ali svi drugi koji kažu nešto novinarima će biti na obrani. Je li to na neki način nalaženje mogućnosti da se ipak kazni i novinari? Pa naravno da je to još jedan od poteza vladajuće većine kako bi se uvela autokracija, prvenstveno Andreja Plenkovića. Nije to prvi put u ovih 7 godina njegove vladavine gdje se zadire i u slobode, ja bih rekao, građana tijekom pandemije, a sada evo očigledno i u slobode i samih novinara. Najžalosnije je što u biti 90% svih afera koje se otkriju upravo zahvaljujući novinarima koji to dobiju preko svojih izvora, a da državne institucije taj posao nisu odradile. I to samo pokazuje ono što cijelo vrijeme govorimo, da su državne institucije zarobljene i u službi vladajuće većine i ako ima informacije o njima ne smiju govoriti, nego tek postupaju kada novinari s time izađu u javnosti. To je u biti poraz Hrvatske kao pravne države i apsolutno da ovdje premijer pokušava, ne direktno, ali indirektno, znači kazniti ovim novim zakonskim prijedlogom one koji daju informacije samim novinarima, a ja upravo smatram da je to nažalost u ovoj Hrvatskoj, u ovakvom pravnom uređenoj državi gdje vladajuća većina kontrolira sve institucije, jedini mogući način da afere izađu na vidjelo i da na temelju toga neko bude i procesuiran.